Prosjačanje predstavlja dugogodišnji problem na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. U posljednje vrijeme vidljivo je povećan broj osoba koji na ulicama grada i okolnih mjesta čine ovu prekršajnu radnju. Iz policije ističu da je u porastu broj izdatih prekršajnih zahtjeva i naloga koji su podneseni sudu distrikta. Policija Brčkog distrikta BiH je, djelujući proaktivno na realizaciji plana suzbijanja prosjačenja, Osnovnom sudu Brčkog distrikta BiH u 2022. godini uputila ukupno 637 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka protiv isto toliko lica koja su se bavila prosjačenjem iz člana 14. Zakona o javnom redu i miru Brčkog distrikta BiH, što je za 45 zahtjeva više u odnosu na isti period prošle godine. Problem prosjačenja najviše je izražen u užem gradskom području, a činitelji ovih prekršajnih radnji su uglavnom povratnici. U posljednje vrijeme na području ove lokalne zajednice pojavljuju se i osobe iz susjednih država koje se bave prosjačenjem, koji na područje distrikta dolaze uglavnom vikendom kada određene institucije ne rade. U izvještajnom periodu 2022. godine otvorena tri predmeta zbog sumnje za izvršeno krivično djelo trgovina ljudima, od kojih je u jednom predmetu identifikovano šestoro djece koji su bili žrtve i smješteni su u sigurnu kuću, dok je protiv dva lica tužilaštvo Brčkog distrikta BiH podnešen izvještaj zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo trgovina ljudima. Zakon o javnom redu i miru Brčkog distrikta za prosjačenje predviđa kazne od 100 do 500 konvertibilnih maraka, dok se za navođenje na prosjačenje kazne kreće od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. Iz policije još jednom apeluju na građane da ne daju novac ukoliko dođu u susret sa osobama koje prosjače, te da takvu radnju odmah prijave policiji, jer novac koji dajemo tim osobama ili djeci u velikom broju slučajeva ne ide direktno njima, nego osobama koji ih radno iskorištavaju i vrše trgovinu ljudima.